Evo ja slušam vas 4 sata, ovdje je par ljudi, drži banak, ne znam ni sam, 99% rasprave je mimo zakona o izmjenama i o izboru odbornika i poslanika. Ono što sam htio da kažem, gospodine potpredsjedniče, vi morate da spriječite ovakve riječi ovdje, dakle, za ogroman broj ljudi u Crnoj Gori referendum je bio najsvjetliji dan crnogorske novije istorije. O kakvim krađama se ovdje radi? Tada je 55,5% ljudi podržali obnovu državnosti Crne Gore poslije 88 godina. I vi morate da spriječite, pa ne možete vi pustiti ovdje da se takve stvari pričaju. Nije ovo, ovo je naša država. Ne možete vi dopustiti takvu stvar da tako jednostavno prolazi. Zahvaljujem.